Sada je vrijeme za nicanje prvih trajnih zuba. Kako djetetu pomoći da stekne zdrave navike održavanja oralne higijene? Odgovore donosimo u TM ordinaciji. Razlika između mliječnih i trajnih zubi što je u tome što su mliječni zubi svijetli, to je ono što roditelji najčešće primjećuju, a to je zato što je zapravo njihova caklina tanja. Mliječni zubi niču otprilike sa 6 mjeseci i u funkciji su gutanja, govora, žvakanja sve do negdje 6. godine kad počinje ta faza promjene denticije i ona traje negdje do 11 godina kada se kompletira cijeli zubni luk. Jako je bitno da roditelji znaju da prvo niču šestice gotovo uvijek i vrlo često sam primijetila da roditelji ne primijete na vrijeme i ne obrate potrebnu pažnju na te zube koji niču, koji su dosta straga i djetetu je to teško oprati. I zato je između ostalog potrebno da roditelji dugo i aktivno sudjeluju u pranju zuba svog djeteta. Vrlo često su zapravo komplikacije nicanja trajnih zuba povezane sa nekim problematikom mliječnoj denticiji. I zato je jako bitno da se održavaju mliječni zubi kako bi se prvo djetetu omogućilo da normalno žvače, da nema traumu, da dođe sa zdravim zubima na prvi pregled kod stomatologa, pri čemu automatski ostvaruje dobar kontakt i znači dugoročna suradnja je dobra. A zatim taj prostor koji osiguravaju mliječni zubi daje dovoljno prostora za nicanje trajnih zuba. I to je jako bitno. Oralna higijena započinje zapravo već kod novorođenčeta i to i kad dijete nema zube. Roditelji trebaju s jednom gazicom nježno čistiti usnu šupljinu svog djeteta. Kad se pojave prvi zubići, onda se to može nastaviti isto tako gazom, međutim u nekom trenu bi bilo jako dobro da uključe neku malu nježnu četkicu. I tako zapravo oni čiste zube. Ono što je bitno da svako od nas ima četkicu koja mu odgovara, u konačnici pastu. Osnovna stvar je zapravo četkica. Pasta je tu nešto što definitivno pomaže nekakvom osvježavanju daha. Međutim, ključna je četkica. Vrlo je važno da sami kontrolirate zube vaše djece te vodite brigu o redovitoj higijeni usne šupljine. Budite im dobar primjer, djeca uče o ponašajući. U početku je jedino u biti logično kad mi peremo zube da i dijete tada pere zube, tako da vidi i stvori tu naviku da uči od nas, a poslije to i njima prelazi u naviku, jest da u ovoj dobi oni ne mogu sami si prat zube, nego to činimo mi, pa nakon što peremo zube sebi, oni se igraju više sa četkicom, ali nakon toga redovito i mi operemo onda njoj zube. Kontroliramo u ovoj dobi pregledom ono u igri da vidimo da li slučajno nema nekih naslaga i to, a već sa 2 godine se lagano i privikava odlasku stomatologu. Svakako roditelji su ti koji djetetu iščetkavaju zube dok su djeca još mala. Nakon nekog vremena i sami će primijetiti kad je vrijeme da roditelji mogu prepustiti brigu djeci. Svakako je potrebno dugoročno još kontrolirati da li su zubići dobro oprani, djeca su malo sklona žuriti se, preskočiti neke zubiće i tako dalje. Pa onda predlažem svakako da na kraju četkanja djeca roditeljima pokaže još da li su zubići dobro oprani i svakako voditi ih na kontrolu stomatologa svakih 6 mjeseci kako bi to postalo nekakva dobra navika.